Šta imate vi meni govoriti polako? Šta je vama? Pa imate, ali ne možete sa mnom tako komunicirati i meni govoriti polako. Sada će govoriti poštovani zastupnik Nino Raspudić, izvolite. Kolegice i kolege, ja bih volio da je stanje ovako u Saboru kao što maloprije reče kolega Bauk, kako je on uveren da 92 potpisnika ovog prijedloga imaju 92 različita mišljenja. Možete misliti ovih 76 ili 77 koji je to pluralizam. Svi različito misle, ali eto nekim čudom su se usaglasili. Ponovit ću po stoti put. U zrelim demokracijama Zakon o referendumu služi tome da referendum uredi i omogući. Kod nas se vrše akrobacije kako bi se on onemogućio. I mi vidimo stalno nepovjerenje u volju građana. Punoljetni građani kojima nije oduzeta poslovna sposobnost, dakle u građanskom smislu jednako vrijedni svi sa svima, i sa nama, i sa ministrima, i sa predsjednikom, su ljudi definirani u Ustavu kao nositelji suvereniteta. Iz njih proizlazi suverenitet i pripada njima, građanima ili narodu. Dakle, ove priče kako treba onemogućiti referendum u kojem bi se izglasalo evo da se oduzima državljanstvo nepoćudima ili koji nisu etnički Hrvati, pa to su ludosti. Kako mislite da možete ostvariti demokratsko društvo i demokratsku vlast ako mislite da bi većina ljudi tako mislila? Pa kakvo mišljenje imate o građanima? Je li to možda taj razlog te fiksacije na građanski odgoj takozvani, a što je u biti građanski preodgoj? Narod ne valja, a tu je partija kao avangarda radnog naroda, da, jer partija bolje zna koji su interesi naroda i što je dobro nego narod sam, narod ili građani, kako hoćete. Kolega Habijan odgovara na kritike koje uopće nisu iznesene. Dakle, da, znamo da se ovome raspravlja, znamo da se SDP Bauk konkretno da se smucao s HDZ-om na tim nekim razgovorima, naivni socijaldemokrati su upali u stupicu, ovi nisu potpisali, vi ste potpisali, nekim čudom vaš predsjednik nije potpisao, ali vas 10 ostalih jeste. Pa vas se danas razvlači kao Plenkovićeve žetone, a on dijeli pohvale kako ste razumili. Super za start nove stranke, ali vaš izbor. Mi smo kritizirali činjenicu da se ad hoc preko noći mijenja dnevni red i da se ova točka uvaljuje, koja je trebala biti lijepo najavljena na vrijeme. O tome je samo riječ. A ne da se šverca u dnevni red. Tri su bitne točke ovoga prijedloga. Prva, da se smanjuje broj potrebnih potpisa na 250 tisuća. Nedovoljno. Ako ćemo gledati nekakvu evropsku praksu, to bi trebalo biti 2%, 72 tisuće. Ako već hoćete smanjiti, smanjite u skladu sa nekakvim europskim prosjekom i europskim primjerima, a ne mazati oči kao evo nije više 360 ili 400 tisuća koliko je bilo po Bauku, nego je to 250 tisuća. Jer naravno, zec leži u nekom drugom grmu. To je točka 2, pitanje kvoruma. 1/3 je potrebna ukupnog broja birača da glasa za promjenu Ustava, 1/4 za zakon. I to nam predlažu ljudi koji vladaju u 17% dobivenih glasova birača u Hrvatskoj. Vedre i oblače, u 17%. Nametnuli bi 33,3% za mijenjanje Ustava svih. Venecijanska komisija, ne samo Venecijanska komisija, sve što dođe iz Europske unije je sveto pismo kad paši. A sad odjednom ne valja preporuka Venecijanske komisije da ne treba ograničavati kvorumima, nego ponuđen počašćen. Koliko ljudi izađe, izašlo i odlučilo. I na kraju najvažnija točka, mogli ste vi ovo smanjiti ne na 250 tisuća, nego na 5 tisuća. Jer tu je Ustavni sud kojeg ste izabrali vi u političkoj trgovini sa SDP-om, gdje ste parkirali islužene političke kadrove, ljude umočene u niz afera od lažnih predstavljanja u bankama, mutnih kumovskih veza, da ne idem sada u detalje, koji će na daljinski upravljač vladajuće politike donijeti odluku kakvu treba donijeti, a u startu će dakle blokirati referendumsku inicijativu koja nije po volji vladajućih. Evo, to je taj
prijedlog, lijeva do jučer oporba, danas vidimo dio iste klike, pokušava tu zamazati oči svom biračkom tijelu time što će nešto prošvercati u Ustav na takav način. Naravno, do toga neće doći jer HDZ će sada pokazati kako su oni veliki demokršćani, veliki Hrvati i katolici i branitelji prava nerođene djece, jer on neće omogućiti vašu vidurmu, pa ćete opet ispasti korisne budale. Vi malo manje, socijaldemokrati puno više. Evo, to je epilog cijele ove priče. Sretni smo što nismo išli na te pregovore, kao što ćemo biti veseli i spokojno zaspati u petak navečer jer ćemo glasovati protiv ovog prijedloga. Poštovana zastupnica Mrak-Taritaš digla je povredu Poslovnika. U čem je povrijeđen Poslovnik? Hvala lijepo poštovani potpredsjedniče Sabora. Referiram se na članak 238. Kad govorimo, i kao što je govorio cijenjeni zastupnik, možemo i neke druge riječi upotrijebiti, ali riječ smucati se i vezati uz ime i prezime jednog saborskog zastupnika mislim da nije primjereno. Hvala lijepo. Hvala, slažem se s vama, nije primjereno, a nažalost ovdje se naslušamo svačega neprimjerenoga. Ja vam moram dati opomenu, ali savjetujem da svi pazimo kako govorimo. Šta imate vi meni govoriti polako? Šta je vama? Pa imate, ali ne možete sa mnom tako komunicirati, meni govoriti polako. E pa onda, to možete, niko vam to ne brani, ali na primjeren način, jel? Ne. Oprostite, nisam ja odgovoran tu, kao što nisam niti zato da bude očišćen pod, primjerice. Prema tome, nemojte, molim vas. Dobro, izvolite, ne možete sa mnom razgovarati, izvolite reći svoju povredu Poslovnika, ako je to stvarno povreda Poslovnika. Kakva velika koalicija, antinarodna. Što je povrijeđeno u Poslovniku? Povrijeđen je članak 238, vrijeđanje i omalovažavanje mene kao saborskog zastupnika. Ja nikada ove dvije godine u ovom Saboru nisam izrekao nikakvu vulgarnu niti uvredljivu riječ. Objasnite mi što znači smucati se, je li to nešto vulgarno i u čemu je problem sa tim izrazom. Evo, molim da mi objasnite u hrvatskom jeziku i vi, zastupnica Mrak-Taritaš, što znači smucati se. Ja sam zastupnici Mrak-Taritaš dao opomenu, jednako kao što ću dati vama, jer to nije povreda Poslovnika. Sljedeća replika je poštovanog zastupnika Pavića, Željka Pavića. Poštovani zastupnici, činjenica je da su se obavljali neki sastanci u kabinetu HDZ-a. Činjenica je da su neki uzeli liste za potpise, nakon toga ih nisu predali, zašto ih nisu predali, nemam pojma. Mi smo svjesno potpisali, nije nas niko nasanjkao, svjesno smo potpisali i ponovo ponavljam, ukoliko je cijena da se donese odredbe u Ustav i da bude zakon za referendum takav, da se referendum nakon koga može provesti i da naši građani imaju pravo glasa na referendumu, ako je to cijena da se mene povlači po novinama, opisat ću ponovo, ako treba pet puta, nije problem. Ali da mogu moji prijatelji, moji znanci, moji sugrađani izaći na referendum i izaći svoje mišljenje. Cilj je bio ovaj dijalog. Napokon smo ga otvorili. Sami ga ne možemo otvoriti i sami ga ne možemo izglasati. To nemojte zaboraviti. Poštovani zastupnik Raspudić. Poštovani kolega Pavić, ja se slažem s vama. Ukoliko je cijena toga da naši ljudi mogu izaći na referendum i iskazati svoje mišljenje, ne samo da nas negativno provlače po medijima, nego i u ovoj sabornici da mi kažu da parazitiram na smrti ljudi, ja sam spreman pristati na to. Ali ja sam pokušao vama argumentirati zašto ovaj prijedlog nije omogućavanje toga, nego onemogućavanje toga. Kroz dvije točke. To je ovaj kvorum koji se nagurava mimo preporuka Venecijanske komisije, koju inače tako pobožno slijede, a druga je to da Ustavni sud, ovakav kakav jeste, će a priori određivati koje pitanje može proći, koje ne može proći. To su argumenti koje ja nudim za tezu da ovo neće omogućiti, olakšati, urediti referendum, nego će ga onemogućiti u svemu onome što ide uz dlaku vladajućim. Poštovani zastupnik Pavić dignuo je povredu Poslovnika. U čem je povrijeđen Poslovnik? Poštovani predsjedavajući, povrijeđen je članak 238 zbog navođenja krivih navoda. Naime, ako ste slušali uvodno izlaganje, rezultat svih ovih pregovora i razgovora je i onaj kompromis koji je izrekao predlagač.
Prema tome, razgovarat ćemo o tome i cilj nam je da dođemo do onoga što ste vi predlagali i gospodin Grmoja, kad ste tu bili plakali jer niste mogli provesti referendum, ljudi. Ja hoću da se taj referendum jedanput provede. Hajmo to napraviti da se dogovorimo sa njima, jer bez vladajućih ne možemo to donijeti. Hvala. To se ne može osvojiti. Navođenje navoda nije povreda Poslovnika, pa dobijate i vi opomenu. Sljedeća replika je poštovanog zastupnika Grmoje. Poštovani kolega Raspudiću, evo da pomognemo našem kolegi Paviću koji je meni simpatičan čovjek i ne mislim da je bilo kakav politički prevarant. Zašto Arsen Bauk i ekipa najavljuje da će ići na referendum o stavljanju pobačaja u Ustav po starim pravilima, a ne po novim oko kojih pregovaraju s HDZ-om? Odgovor je vrlo jednostavan. Zato što ovo što sada dogovaraju s HDZ-om će otežati provođenje referenduma. Dakle, sasvim je jasno kakva je igra ovdje u pitanju. Ja pozivam kolege socijaldemokrate da odustanu i da se povuku iz ovog procesa, da u petak ne daju svoje ruke za ovakve izmjene, jer će vas sigurno ova ekipa, dakle Arsen Bauk i Branko Bačić, koji surađuju više nego bilo tko u ovom saboru, preveslati. Budite u to uvjereni. Poštovani zastupnik Raspudić. Mogu samo ponoviti onu metaforu koju sam animalno izrekao danas, to je da ne pregovaraš s lisicom o modalitetima zaštite peradi kratko nakon što je izvršila pokolj u jednom kokošinicu. To je naivno. Poštovani zastupnik Sačić. Poštovani kolega, kada čitamo ovo obrazloženje u pogledu prijedloga odluke o izmjeni Ustavnog zakona o Ustavnom sudu, onda znatan prostor dobiva dolje razlog zašto se u to ulazi, da se želi, razlog između, da se želi osigurati stabilnost demokratskog društva, umanjiti napetosti i, pazi sad, smanjiti financijske izdatke organizatorima inicijativa. Pa baš suprotno, ja mislim, a želio bih vaše mišljenje čuti, kad mi dokinemo svaku mogućnost hrvatskim ljudima da spontano, na jedan zakonit način izraze svoje nezadovoljstvo ili daju, hoće dati prijedlog za uređenje svog društvenog političkog života, šta im je alternativa? Kud će onda doći? Kako? Da li ćemo mi onda posredno sudjelovati u socijalnim nemirima, napetostima, a kako vidimo to im nije bilo. Poštovani zastupnik Raspudić. Mogu se samo složiti s vama, još jednom upozoriti da ako ljudima onemogućimo institucionalno iskazivanje njihove političke volje između izbornih ciklusa koji su svako 4 godine, mi stvaramo poput onoga papenovog lonca, stvaramo jedno stanje ozbiljnog porasta tlaka u društvu. I to nije dobro. Ako nema mogućnost referendumskog iskazivanja volje u oštrim situacijama, nedavno smo ih imali, ostaje samo ulica. A mi s tim ne želimo imati posla, jer to ne vodi dobro sigurno. Poštovani zastupnik Dretar. Hvala vam lijepa, predsjedavajući. Kolega Raspudić, evo kad već imamo ovako niz vrlo zabavnih i simpatičnih metafora, dosjetki i aforizama. Ja sam vrlo kratko u politici, ali koliko god da jesam, pa i prije toga uvijek sam pratio i mogu reći čak i osobno naslučivao jednu ovakvu koaliciju kakvu danas pomalo gledajući kroz ovu današnju priču u Saboru možemo vidjeti. Dakle, tu jednu veliku blokovsku koaliciju HDZ i SDP, pa onda vidite li i vi, možda onako da dodam ja jednu osobnu metaforu, onako gospodina Plenkovića kao Mufasu koji onako podigne Arsena Bauka pa ga pokaže cijelome svijetu. Poštovani zastupnik Raspudić. Pa evo, prije pola sata su došle vrlo lijepe i ugodne pohvale od strane gospodina Plenkovića svim ovih koje on naziva razumnima. Ako je to razum što on naziva razumom, ja ću vrlo rado potpisati da sam lud, da sam budala, da sam nerazuman, I što li je već u tom semantičkom polju koje je suprotno od ovoga što hvali Plenković u ovom trenutku, imajući u vidu njihov odnos prema referendumskom iskazivanju volje građana u bliskoj prošlosti. Poštovani zastupnik Habijan. Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče.
Kolega Raspudić, ponovno ste uspjeli demantirati sami sebe dva puta. Prvi put ponovno ste rekli da je ovdje preko noći ad hoc na dnevni red uvrštena ova točka, a prije ste rekli, citiram vas, s indignacijom smo odbili poziv na razgovor oko promjena Ustava. Pa ako ste odbili razgovor sa onima s kojima morate razgovarati ako želimo mijenjati Ustav i Ustavni zakon, naravno da niste informirani. Ali opet ste se tu demantirali jer ste bili informirani, jer ste prošlog tjedna i sami ste rekli organizirali okrugli stol na ovu temu. S treće strane govorite, kukali ste, plakali ste ovdje mjesecima kako vam je bilo teško skupiti preko 400.000 potpisa, sada kada se taj broj smanja 250.000, sad opet nešto ne paše. Dakle, kolega Raspudić, demantirate sami sebe i samo se pokazuje da vam je jedini interes skupiti jeftine političke poene. I to ću stalno isticati, jeftini politički poene. To ste danas pokazali tri puta samo ovih pet minuta. Poštovani zastupnik Raspudić. Bolje skupljati jeftine političke probleme nego skupe državne poticaje, skupe satove kao vaš prethodni idol Sanader, nositi u skupim torbama skupi novac kao što je vraćao Branko Bačić, ili da ne ide, ili skupljati čak željezo, armatura je poskupila. Pa evo, radije ću skupljati jeftine političke bodove nego ovo od armature do satova. Toliko o tome. Drugo, nema nikakvog proturječja. Dakle, ja govorim, zašto ovo niste normalno stavili na dnevni red nekoliko tjedana ranije, da znamo da je to u srijedu u 9 sati i 30 minuta, nego to radite dan ranije. O tome je riječ. A što se tiče smanjenja od 400.000 na 250, mogli ste vi smanjiti na 500, ali vi ste postavili dva osigurača. Jedan je ovaj apsurdno visok kvorum suprotno preporukama Venecijanske komisije, a drugo je ovaj filter i poklopac Ustavnog suda koji će a priori rušiti pitanja na daljinski upravljač volje vladajuće većine. Poštovani zastupnik Bauk. Zahvaljujem. Jedan od najvećih motiva koji nam je bio da pozovemo parlamentarnu većinu da pristupimo promjenama Ustava oko referendumske inicijative je sudbina, nepravedna i nezasluženo loša sudbina prijedloga koji ste inicirali za promjenu Ustava. Kada je Ustavni sud bez ikakvog logičnog i legitimnog obrazloženja odbio jedan potpuno normalni i ustavni prijedlog. Prema tome, odluka da se krene u promjenu Ustava je nešto što mi tražimo 10 godina. Otprilike ovako smo predlagali 2013. godine. Dakle, nije smucati se znači skitati, klatariti se i povlačiti se. Nemojte me braniti. Dakle, u tom smislu ja očekujem od vas pohvale na našoj ustrajnosti 10 godina, pravo na izbor se također zalažemo 30 godina, prema tome sve pohvale koje ste nam uputili mi primamo hvala. Na naša nejaka pleća i ja osobno hvala. Koliko se ja god u svoju skromnu rječitost i ograničen vokabular trudio da vas pohvalim, ja vas danas ne mogu toliko nahvaliti kako vas je predsjednik vlade Plenković nahvalio, pa neću ni pokušavati. Dakle, mislio na sve ove razumne, a vi ste se uključili u razumne jer ste rekli da ćete u petak to podržati. A što se tiče, da se vratim na ovu metaforiku, dakle, vi ste otišli netom nakon što je lisica izvršila pokolj u kokošinjcu. Vi odlazite na razgovore s lisicom da se s njom dogovorite kako ove jadne kokice u buduće spasti. Pa što bi to, koji ste vi lik u toj basni, s čime bi se prispodobili, jeste li toliko naivni da mislite da će lisica to pristati ili ste i vi možda u nekakvom dilu s lisicom u cijeloj toj priči? Poštovani zastupnik Bauk dignuo je povredu poslovnika. Šteta je propustiti dobru priliku za opomenu. Vi ste, gospodine Raspudiću, tu lisicu dva puta doveli na vlast. Prvi put 2015. kad su bili samo optuženi i drugi put 2016. kad su bili nepravomoćno osuđeni. Prema tome, mi podržavamo naš prijedlog. Ima li išta logično nego da podržimo naš prijedlog? Neke Mostove prijedloge smo podržali i sada će naš prijedlog biti vaš prijedlog za promjenu Ustava u članku 17 da ogolimo stvar do kraja. Hvala. Hvala. Naravno i sami znate da to moram dati opomenu. Poštovani zastupnik Jakšić. Poštovani kolega Raspudić, kao oporba smo podržali sve ono što ste više manje govorili nakon odluke Ustavnog suda vezano uz Mostovu inicijativu za referendum. E sad, pitanje koje postavljam pred vas
Mogu vas shvatiti da vi danas ne želite razgovarati o promjenama Ustava ni na koji način, ali da li možda ne bi bilo bolje ipak otvoriti određene procese i razgovore, poglavito jer u nekim situacijama imamo i HDZ, usudio bi se reći na ziceru, kroz odluke tog istog Ustavnog suda. Pričamo o pravu žena na izbor ili ti o pobačaju, kao i o izbornom zakonu i problemima koje imamo sa izbornim jedinicama. Da li nam to ne bi svima zajedno trebao biti cilj, pa hajmo vidjeti da li ga zajedno možemo ostvariti. I s obzirom da vrlo lako bi mogli završiti da netko podržava HDZ ili ne, uzet ću od kolege Bauka, to meni nemojte odgovarati, ja HDZ za sad pobjeđujem, a neki vaši kolege su ga dovodili na vlast. Hvala lijepo. Poštovani zastupnik Raspudić. Sad dalo bi se reći, moje kolege sadašnje iz kluba 2015. jesu li oni doveli HDZ na vlast ili su ga doveli hrvatski građani koji su egal doveli tada HDZ i SDP, vodili su neki pregovori pa su neki vodili parcijalne pregovore s Dragom Prgometom, ako me ne vara sjećanje, mimo ovih, unatoč tome što je Siroti Petrovih natjerao kod javnog bilježnika u jednoj očajničkoj gesti da oni svi koji su došli s lista Mosta potpišu da neće samostalno pregovarati. To je taj famozni bio javni bilježnik. Znači, može se reći da ste ih sami gunuli tada tim vjerolomnim pregovaranjem u naručje HDZ-a, a drugi put je HDZ ostvario pobjedu i to sa novim čovjekom, gdje su mislili valjda da je drugačiji ispalo, da je isti, ako ne još i gori, podmukli. To je jedna stvar. Druga stvar, zašto niste potpisali vi iz SDP-a ovaj prijedlog? Ako ste bili za to da se otvori dijalog, da je evo dobro krenuo, zašto ga niste potpisali? Pa pošteniji su bili socijaldemokrati koji su stavili potpise pa danas beru jezikovu juhu po medijima nego vi koji niste potpisali, a kao zato ste da se otvori taj famozni proces. A vidite s kim ga otvarate, s Lisicom, ponavljam, o modalitetima zaštite kokica. Dobro, vidim da će biti još povreda Poslovnika. Poštovani zastupnik Bauk, u čem je povrijeđen Poslovnik? Svaka čast, uspio si me natjerati na dvije opomene. Dakle, kad potpišemo, ne valja što smo potpisali. Kad ne potpišemo, ne valja zašto nismo potpisali. Kada kažemo da ćemo dati amandman, zašto ste dali amandman? Kad kažemo da nećemo dati amandman, prihvaćate sve što predlože. Gledajte, mi ne možemo biti Most. I ne možemo copy-paste prijedloge Mosta. Prema tome, kad se s Mostom oko nečeg slažemo? Slažemo se, onda smo dobri, a kad se ne slažemo, onda smo s HDZ-om. Hvala. Evo, sami ste rekli da je to druga opomena. Poštovani zastupnik Jakšić također je dignuo povredu Poslovnika. U čem je povrijeđen Poslovnik? Nema je, dobit ću opomenu. Dakle, zanimljiva igra riječi, 2015. ili 16. je Most bio s HDZ-om jer su to pravo im dali hrvatski građani koji su glasali za HDZ, ali ovaj put ovdje su građani ipak glasali za HDZ. A što se tiče nabranja 2015. 2016. tko je s kim razgovarao, pregovarao, čiji predsjednici, ja jesam član SDP-a, ali moram vam reći da s većinom tih ljudi ste vi i tada, pa i danas bili puno više u kontaktu nego recimo ja. Tako da meni to nemojte odgovarati. Hvala. Evo, sami ste rekli da morate dobiti opomenu, prema tome idemo dalje.